Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač. Vlasenica, Milićić, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Are you ready? Yeah! Magic Info. Ukoliko žele besplatno da se riješe krupnog otpada, građani opštine Milići to mogu uraditi svakog posljednjeg četvrtka u mjesecu, tako što će otpad odložiti pored kontejnera, a zaposleni u AD Komunalno Milići vršit će odvoženje, potvrdio je direktor AD Komunalno Milići Zoran Stjepanović. I ovom prilikom pozivamo sve korisnike koji planiraju da izbacuju neki namještaj, neke krevete, da to ne rade ovim danima, jer ćemo morati da reagujemo preko komunalne policije, da planiraju te svoje aktivnosti i da zadnjeg četvrtka naš kamion i naši radnici će obići kompletno područje odakle mi odvozimo otpad i pokupiti sve te stvari koje, znači to će biti bez naknade ikakve. Međutim, ako građani baš moraju da izbace te stvari, onda su obaveze da obavijeste komunalno preduzeće i onda će to morati naplatiti. Ukoliko niste iskoristili ovaj posljednji četvrtak za odloženje krupnog otpada, nemojte propustiti sljedeći posljednji četvrtak u novembru. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.